Nema novih slučajeva oboljelih od morbila u istočnom Sarajevu, ali su epidemiološke mjere i dalje na snazi, jer u kontaktu sa oboljelim bile su osobe koje nisu vakcinisane. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske upozoravaju, virus se širi onda kada bolest nije klinički vidljiva, te apeluju na roditelje da ne nasjedaju na neistine o štetnim posljedicama vakcina i poštuju kalendar vakcinacija. Od četiri osobe kojima je potvrđena dijagnoza morbila, na bolničkom liječenju zadržana je jedna pacijentkinja, jer pripada rizičnoj grupi nepotpuno vakcinisanih tokom 90. godina prošlog vijeka. Kako nije došlo do mogućih komplikacija, a najčešće su to upale pluća i nažalost upale mozga i moždanih ovojnica, to su pacijenti pušteni kući nakon nekoliko dana praćenja. Radi se naime o široj porodici i jedno je gdje je jedna osoba srednjih godina, majka i dijete, i radi se o jednoj djevojci koja je putovala u Srbiju i nakon toga je dobila morbile. U sredinama u kojima postoji značajan broj nevakcinisane ili nepotpuno vakcinisane populacije, rizik od izbijanja epidemije veoma je visok, upozoravaju iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Epidemija morbila se prijavljuje nakon dva ili više povezanih oboljelih pacijenata. Morbili ili čostice ili male boginje su vrlo zarazno virusno oboljenje iz grupe osipnih groznica koje uglavnom pogađa djecu, tako da jedno oboljelo dijete može da zarazi 15 i više osjetljive nevakcinisane djece. Stoga su i u obrazovnim ustanovama u Istočnom Sarajevu preduzete mjere po preporukama instituta, tim prije što je među oboljelim i vaspitačice iz jedne od predškolskih ustanova. Veliki procenat djece je vakcinisan, možda je bilo par slučajeva gdje je bilo znači indikacija za to da se dijete ne vakciniše. Skrenuli smo pažnju na portalu škole našim roditeljima da obrate pažnju, eventualno na status temperature kod djece, povišena temperatura, osip. Mjesta za paniku ipak nema, tim prije što se broj oboljelih u Istočnom Sarajevu ne povećava, a ni dječije zarazne bolesti za ljekare nisu bauk. Oboljenja kod odraslih nose veći rizik. Stoga ljekari imaju jednostavan savjet roditeljima da ne nasjedaju na propagandu o štetnosti vakcina prikupljenu iz nepouzdanih izvora na internetu i osiguraju zdravlje svom potomstvu.